A evo nam sada najave Duga Resa Festa 2026. Sutra ovaj umjetnički festival, poznat je i pod nazivom Euforija, okuplja talentiranu djecu i pjevače iz cijele Hrvatske, a organiziraju ga udruge za mlade i grad Duga Resa. Goran Topolovac je glazbeni producent i direktor festivala. Dobro jutro. I Roman Grobenski je predsjednik direkcije festivala i predsjednik udruge za mlade Agora. Tako je, dobro jutro. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala. Evo sad smo malo razgovarali o povijesti festivala, ovo je 11. izdanje, pa kad malo onako se vratite u prošlost, kako je to sve krenulo? Da, bilo je vrlo izazovno, pogotovo te 2014. kada je sve to krenulo, jel? Kada smo imali samo ideju o svemu što bi trebalo i kako bi trebalo, znači kroz sve ove godine zaista smo rasli po svemu, po scenografiji, po kvaliteti pjevača. Prvo smo imali onako dosta možda i nesigurne pjevače koji nisu možda baš bili najbolji, ali do danas je to zaista prošlo vrlo visoko i zaista smo jako zadovoljni sa svim tim. Sada da prođemo malo kroz smisao vašeg festivala. Znači 18 finalista. Kako se došlo? Koje su prednatjecanja oni prošli i zašto ih je 18? Pa eto, mi početkom svake godine pustimo takozvani otvoreni natječaj. Tim natječajem prikupljamo prijave iz cijele Hrvatske, što više i mi smo međunarodni festival, tako da tu bude i prijava iz Slovenije. Kad zatvorimo prijave, prikupimo se natječaje, napravimo selekciju. Moram priznati da selekcija nije nimalo laka, a ovo što je Goran rekao, zapravo je svake godine sve teže i teže, jer uistinu, mislim, to su izvrsni kandidati, pjevači, mladi pjevači, djeca i mladi, tako da selekcija je vrlo ovako zahtjevna i pokušavamo i nastojimo da nekoga ne zakinemo i da damo svima priliku da se natječu. A i sad oni već gledaju velike televizijske šove poput našeg The Voice Kids, na kojeg smo jako ponosni, pa smo čuli da među natjecateljima ima čak i djece koja su sudjelovala u našem šovu. I u prvoj sezoni i u ovoj drugoj sada i baš smo u stvari sretni što naš festival i The Voice Hrvatska Kids surađujemo zajedno, znači od prve godine, pa su nam bili prošle godine i Petra Duduković i Sara Zeba. Oni se natječu baš? Oni su došli prošle godine kao gosti. Njih smo baš pozvali, pošto je bila prva sezona Voice-a, pa smo ih pozvali kao goste. A ove godine imamo baš natjecatelje koji su bili sudionici ove sezone. Tako je. Eliza Andrejević, pa Viktor Kolmar, pa koga još imamo. Teško sad imena se možda sjeti. Doći ćemo na festival pa vidjeti. Što se samog sustava natjecanja tiče, tko je stručni žiri? Stručni žiri imamo uvijek svake godine, to imamo otprilike 5 članova. Uvijek su to ljudi koji se bave glazbom, bilo zabavnom, pop, folklornom, uglavnom u glazbi su, jel? Oni donose svoje odluke, svoje nagrade donose, znači prvo, drugo, treće mjesto, klasično kao na svakom festivalu, plus imamo nagradu prvo mjesto za onu manju kategoriju, znači do 14 godina, a u cijeloj toj priči od 18 natjecatelja, znači imamo 12 preko javnog natječaja, a 6 natjecatelja su predstavnici osnovnih škola Karlovačke županije. Tu škole biraju sami, znači svoje predstavnike, tipa Eurosonga, jel? Tu mi nemamo ništa sa tim, oni sami pošalju. I tu je zasebna nagrada, dakle, samo za njih. To isto žiri donosi odluku i ove godine prvi put imamo glas publike preko aplikacije, znači baš publika u dvorani glasa tako i da će publika izabrati svoje favorite. Možda oni imaju neku svoju Doru isto, pa si tako... A vi imate svoju aplikaciju? Da. Sigurna sam da obitelji natjecatelja već odavno imaju kupljene ulaznice, pripremljene transparente, ali možda ima još nešto mjesta gdje mogu nabaviti ulaznice oni koji su zainteresirani, a nemaju svog natjecatelja. Imaju još gledatelji nešto malo vremena odigrati giveaway na našim društvenim mrežama, a ako to ne stignu, sutra su svi dobrodošli u kinodvoranu u Dugoj Resi. Festival počinje u 7, ali ako dođu u 6 ili 5, vjerujem da će još naći pokoju ulaznicu, da će ostati mjesta. Sad još možemo reći da je ovaj festival zapravo uvod u bogato dugoreško ljeto. Pa tako je, osim festivala koji se održava u nedjelju, imamo i veliku proslavu 100. godine našeg vrtića. To je kao uvod u sve to, a nakon toga kreću manifestacije, obilježavanje Dana grada, mi to zovemo Green Fest,
Tako da bit će sigurno jedno Uz 2 tjedna rijeku programa Mrežnicu. uz rijeku Mrežnicu u neposrednoj blizini. Imamo jedan predivan amfiteatar koji je izgrađen i velika pozornica se tamo postavi. Baš ono dođu velike imena naše hrvatske estrade koji to jedno 3-4 dana traje, ali tako? 2 I tjedna baš praktički. ima jako puno ljudi iz kompletne okolice dolaze, od Ogulina, Karlovca, Ozlja, Jastrebarskog, baš. Imate Svi i se krasna sjete. kupališta u gradu, je li tako? Imamo, Da. imamo. Kako to funkcionira? Biste li nas pozvali ovako neovisno o manifestacijama? Naravno, imamo puno u stvari kupališta, ima jedno gradsko koje je baš ono službeno gradsko, ali na Mrežnici pogotovo, mislim da Zagrebčani itekako jako dobro znaju. Ali moramo reći i ostatku Hrvatske, da se Da, isplati potegnuti ili apsolutno. kad se negdje putuje stati. Apsolutno, Mislim, znači definitivno nije dovoljan jedan dan jer imamo puno Da. kupališta, pa sad eto. Morat će to na više dana. od Da divljih nekog ne zakidamo. do onih normalnih. I koliko ajmo to građani koriste? Mislim, niti svi mogu si priuštiti odlazak na more, niti žele ići u onoj najvećoj sezoni na more. Da, pa ja mislim da koriste to stvari jako puno, jer osim što dolaze kao turisti možda na dan, na vikend postoji i vlak, linija jutarnja za Simo tamo, jel? Ali ima jako puno vikend naselja, znači uz Mrežnicu gdje su već ogromna ta naselja gdje ljudi dolaze, gdje doslovce ljetuju, jel? Jer im je možda jednostavnije, manja je gužva, manja je vrućina na večer, je možda ugodnije nego na moru, tako da... Tko je nekad izgradio vikendicu uz Mrežnicu, taj danas ima kapital. Apsolutno, da. Da, a ima li Danas već- ne možeš samo tako šalovati i izgraditi Nikako. kućicu uz Mrežnicu jer je sve zauzeto. Pa da, više ni nema tog prostora. Jesu li već i strani gosti otkrili ljepote vašeg kraja? Pa ja bih rekao da apsolutno jesu. Da, Apsolutno jesu. imamo kamp, jako veliki kamp uz samu rijeku Mrežnicu, znači on otprilike negdje u 4., 5. mjesecu već se otvara. Već je otvoren, da. Već je otvoren, da, i tamo negdje do 9., 10. mjeseca je otvoren. Znači, uglavnom su to sve strane registracije, Danska, Nizozemska, Belgija, Njemačka, znači stranci su otkrili. Dobro, onda da još jednom ponovimo, dakle, što se tiče ovog festivala, shvatili smo da trebamo doći u Dugu Resu, imamo Apsolutno. puno razloga, a na sam festival ćemo doći, dakle, sutra. Sutra u 7 sati u kinodvoranu Pučkog otvorenog učilišta, Trg Svetog Jurja 3, Duga Resa. Ulaznica još nešto ima, Ima. dođite podržati mlade nade i uživati u njihovom talentu koji će tek u potpunosti onako zablistati. Hvala vam. Hvala vama.